pjevačka skupina Kulturno-umjetničko društvo Šijaci Biškupci. Kult Šijaci osnovan je 1982. godine i od tada sakuplja, neguje i obnavlja izvorne pjesme, kola i običaje svojih predaka Slavonaca podpapučkog kraja, te ih predstavlja na brojnim priredbama širom Republike Hrvatske i šire. Društvo broji oko 60 članova svih dobnih skupina. Voditeljica Kulturno-umjetničkog društva je umirovljena nastavnica gospođa Marija Tomašević, a voditelj pjevačke skupine Robert Sakoman. Večeras će nam se predstaviti skladbama Oj predušo evo šetalaca, Opada lišće i Divojko moja napoj mi konje.